Iz mog ugla. 15. Ljubav je vredna poput najvećeg blaga, autorka Afrodita Knežević. Kada bi čovjek sam sebi mogao riječima objasniti osjećanja koja osjeća u dubini svoje duše, mnogo bi mu bilo lakše nositi se sa emocijama, ali je to uistinu nemoguće. Ja se u pojedinim trenucima nađem u situaciji kada ne mogu da samoj sebi objasnim kako se trenutno osjećam. Taj neodređeni osjećaj mi se dešava kada mi se emocije isprepletu međusobno i duša mi zaplače. Ne mogu ja iz mog oka isplakati toliko suza koliko ih na mojoj duši ima kada se nađem u situaciji neodređenih emocija. Dolazim u zabludu pa da više ne mogu pravično odlučivati niti emotivno niti razumom. Najviše me nervira to što ne mogu naći rješenje kuda bih srcem i dušom pošla, a ni ne mogu znati šta da osjećam srcem, a šta razumom, kako da pokažem moju najiskreniju i najnježniju ljubav onom kome je moje srce namijenilo. Kako poslije svega da samoj sebi objasnim i kada se pogledam u ogledalo, bol zbog ljubavi, zašto baš sada to i kako preboljeti kada čovjeka ništa na svijetu fizički ne može da zaboli, kao što zaboli kada duša bude ranjena rukom najmilije osobe u životu. Skupim se u jedan kutak moje mračne sobe, naslonim dlanove na moje lice i duboko se prepustim mojim mislima. Kroz glavu mi prolaze različite misli poput šta čovjek u život ovaj jedini što ga ima vrijedi ako u tom svom životu nema ljubavi da je primi niti prema kome da je pokloni. Onda tragam za dubljim mislima i na ume mi pada samo jedna moguća ideja. Jednostavno rečeno, ne vrijedi ništa jer je taj čovjek zatvoren u jedan jedini kavez iz kojeg ne može pobjeći nigdje. Analizirajući svoj sopstveni um, pažljivo tragam za rješenjem problema koji me čini slabijom no što jesam. Shvatam da moja duša podsjeća na jednu lijepu ružu u bašti koja bi trebalo da cvjeta i raste, da zrači svojom toplinom i krasi svoju okolinu, ali o toj se ruži niko više ne brine, pa ta ruža polako i tiho vene. Moja duša treba iskrenost, povjerenje, nježnost, pažnju i ljubav da bi bila ispunjena radošću. Svaka rana može da zacijeli, ali duša više ne može da bude kao ranije. Koristeći posljednje atome snage, odlučila sam da ću se boriti do zadnjeg kako bih poklonila najljepšu i najiskreniju ljubav onome kome sam je ja najiskrenije namijenila, onome koga volim iskreno i bezuslovno, onako iskreno i nježno poput cvijeta iz rajske bašte. Moje ime znači ljubav i emotivna ljepota koja se samo srcem može osjetiti, a to i jesam u suštini ja. Takva ispunjena ljubavlju kročim kroz surovi ovaj svijet pun mržnje. Borim se sama i moram biti jaka u svakom trenutku da ljubav koju imam ne uvene. I na posljetku, kada se sagledaju sve okolnosti, ja pogriješim i možda ne želeći ranim jednu dobru dušu. Ja sam isto samo jedan čovjek koji ima pravo da pogriješi iz najbolje namjere kada želim učiniti dobro za one ljude ili onu osobu što mi mnogo znači. Svaki je čovjek na ovom svijetu samo slučajno i u prolazu, kao što su ljudi što ih srijećemo kada šetamo našim gradom slučajni prolaznici. Tako sam ja ovdje samo slučajni prolaznik koji će poći jednom negdje drugdje gdje je mnogo ljepše, gdje duša živi zauvijek. Jedino što ostaje u što mogu da vjerujem jeste ljubav koja jedina vrijedi od sveg što ima u mom životu. I nije sve tako tužno kako spolja izgleda jer je osjećaj ljubavi jako lijep. Znati da te neko voli i da nekog voliš jeste nešto predivno kao što je predivan pogled u daljinu beskonačnog prostora, pogled u zelena polja kojima ne vidiš kraj. Ta zelena polja u proljeće krase predivni cvjetovi kao što ljubav krase predivni plodovi ljubavi. Dragi moj čitaoče, želim da ti uputim jednu poruku, a to je da čuvaš svoju ljubav, onu nježnu i najiskreniju, kao što je ja čuvam onome ko mi mnogo znači. Čuvam je kao što se čuva ona najljepša ruža iz rajske bašte. Čitaoče, ja sam pred Bogom zavjetovala da ću dok živim čuvati moju ljubav onome kome sam je namijenila i da je nikome drugom neću dati.